Antun Gustav Matoš. Jesenje veče. Olovne i teške snove snivaju oblaci nad tamnim gorskim stranama. Monotone sjene rijekom plivaju, žutom rijekom među golim granama. Iza mokrih njiva magle skrivaju kućice i toranj, sunce u ranama, mre i motri kako mrke bivaju vrbe, crneći se crnim vranama. Sve je mračno, hladno. U prvom sutonu tek se slute ceste dok ne utonu u daljine slijepe ljudskih nemira. Samo gordi jablan lisjem suhijem šapće o životu mrakom gluhijem, kao da je samac usred svemira.